Sveti hramu srpskoga naroda, najljepša ste duhovna nam hrana. Od Kosova do današnjeg dana, od Kosova pa ni prije njega, nema smo od boja junaka, da im želja ne bijaše jaka, da junački život u boj daju, srpske gusle da ih opjevaju i da vječnu slavu zadobije u besmrtnom carstvu poezije. Pa u slavu narodnom pjesniku vitešku smo oživjeli sliku kad je